Predstojeća sjednica predsjedništva BiH koja je zakazana utorak, ako ne bude završeno imenovanje Zorana Tegeltije za kandidata za predsjedavajućeg savjeta ministara, više neće biti saga nego farsa, izjavio je srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Prisustvovaće sjednici, ali u ovom trenutku dodaje ništa drugo ne može da kaže. Ja ne pravim nikakvu sagu. Dakle, šta je novo? Zašto je nova sjednica predsjedništva? Zato što su izvršene u skladu sa zakonom provjere u SIPI i izbornoj komisiji oko kandidata koji je predložen gospodina Tegeltije, i tamo je rečeno da nema nikakve smetnje da on bude kandidovan, a nigdje ne piše da je to neko drugo pitanje, pa i ono koji moje kolege iz predsjedništva ističu kao nešto važno. Zato je bilo važno da ja kao srpski član predsjedništva, nakon novih činjenica, a to su nove činjenice, znači dolaska provjera koje je pozitivno u smislu da gospodin Tegeltija može da bude kandidovan, da ponovo zatražim. I vjerovatno to više neće biti saga, nego farsa, ukoliko ovaj put zaista to ne završimo do kraja.